Allahu, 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 Allah, Allahu, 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Zabilježili su imam Ebu Davud, Sidžistani, Ibn Mađe, Al-Kazvini, svaki u svome sunenu sa vjerodostanim lancem prenosilaca od Abdullaha ibn Omara radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Men kale fi mu'minin ma lejse fihi eskenehu Allahu redgate l'habali hata jahruđe mimma kal. Kaže, ko kaže o vjerniku ono što nije pri njemu, Allah će ga nastaniti u redgatul habal dok se ne riješi onoga što je kazao, dok se ne oslobodi ti riječi koje je rekao. Dok, znači, ne bude kažnjen za njih adekvatno. A redgatul habal, kažu islamski učenjaci, to je sve što se cijedi iz tijela džehennemlija. Poput krvi, poput njoja, poput, ne znam. Svega što ima, to je redgatul habal. Tu će ga nastaniti uzvišeni Allah. Zato što je rekao vjerniku ono što nije pri njemu. Rekao si o čovjeku, čudan je on tip. Ništa strašno. Ili rekao si nešto gore. Namazan je on, premazan u 100 boja. Ovakav je, onakav je. Kažeš riječi koje su jednostavne kod tebe. Biće čovjek nastanjen. Koliko će biti nastanjen? Godinu, dvije, 5.000 godina? Ne znamo. Može biti. Samo zato što je rekao vjerniku ono što nije pri njemu. Dobro, ako je takva kazna za onoga ko samo kaže o vjerniku ono što nije pri njemu, kakva onda kazna pripada čovjeku koji ubije vjernika? Jer to što si rekao, možeš doći tražiti halala, jel tako, možeš na neki način dobročinstvom učiniti, možeš to poravnati nečim, jel tako, prelomiti te riječi, balansirati pa da, jel tako, udovoljiš čovjeku da ti halali. Ali kada ga ubiješ, ne možeš mu više pokucati na vrata pa halala tražiti. Iz toga uzvišeni Allah azza wa jalla u Kur'anu kaže وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. 5 prijetnji onome ko ubije vjernika namjerno. Prije toga je ajet onome ko ubije vjernika nehotično. Kakva je procedura? I šta da učini? Pa nakon toga kaže, ako ubije vjernika namjerno, njemu pripada džehennem, u kome će vječno boraviti. I Allah se na njega rasrdio i prokleo ga i bolnu mu patnju pripremio. 5 kazni, ne zna se koja je teža. Za namjerno ubijstvo vjernika. Svjesno čovjek ubije, uradio je od najtežih zločina koje čovjek može uraditi. Kod Buhari i kod muslima ima predanje da je Elahnef ibn Kajs, poznati tabin, uzeo sablju i krenuo. Pa ga je sreo Ebu Bekra, taj časni ashab. Ime mu je Nufeja ibn al-Haris, nije Ebu Bekra. Ebu Bekra je drugi ashab. Kaže mu, kuda ćeš, kuda si krenuo? Kaže, ansuru hadar rađul. Idem, kaže, da pomognem čovjeka koji je na istini, misli na Aliju radijallahu anhu. Idem da pomognem Aliju. Kada je bila Mareketul Džemel, bitka deve, nazvana je tako zato što je Ajša radijallahu anha došla, iz Medine je došla na devi do Basre, sa Talhom i sa Zubeirom, ibn Lavamom i ostalima, došli da se pomire. da se dvije skupine pomire, nisu došli da ratuju. Ashabi nisu ratovali, nego su i munafici uvijek nastojali da među njih ubace mržnju i nekakve nesuglasice da bi došlo do rata. A ashabi nisu ni na kraj pameti imali da jedne druge ubijaju. Pa i desilo se ono što se desilo. Allah sa njima svima bio zadovoljan. Kada je krenuo Lahnef ibn Kajs, kaže mu Ebu Bekra, kaže, kuda ideš? Kaže, idem da pomognem. Kaže, vrati se, kaže, nazad. Vrati se nazad. Kaže, ja sam čuo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao Iza iltaqa al-muslimani bi sejfejhima fel qatilun maktulu finnar. Kaže, ja sam čuo poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da kaže, kada se sastanu dvojica muslimana ili sukobe sa sabljama, i ubica i ubijeni idu u vatru. Pa su pitali, Allaho poslaniče, razumijemo za ubicu da ide u vatru, zbog čega ubijeni? Kale innehu kane harisan ala katli sahibihi. On je, kaže, nastojao svim silama, bio je isto tako brižan da ubije svoga protivnika, samo što ovaj bio vještiji pa ga ubio. A u protivnom, da je imao mogućnost i našao puta, ubio bi ga. Pa želite ubiti vjernika, ima to u srcu, gajiti ljubav prema tome, isto kao da si ga ubio. I to ukazuje da čovjek ili nema pri sebi vjere nikako, ili je manje od svijeće koja dogara, ili da je džahil na kvadrat, pa ne zna ništa o svojoj vjeri. Ne zna kakav je grijeh ubiti, jer danas čovjek ubije čovjeka zbog šljive. Šljiva. Čija je šljiva, čija je trešnja, ne znam. Zbog balvana, spreman da mu saspe šanžeru prsa, zato što je to tako. Zbog pedlja zemlje. Zbog pedlja zemlje čovjek čovjeka ubije, a ne treba to nikako. Nikad tu ništa biti neće. Pa ljudi zbog tako jeftini dunjalučki vrijednosti prodaju svoj ahiret. A najgore je kad u svemu tome, kad ubiješ čovjeka za koga se zna da nikoga povrijedi, naravno svakoga je zabranjeno ubiti. To onako proizvoljno ubijeti, bilo koga je zabranjeno definitivno. Ali naročito čovjeka za koga se zna da je u društvu tako cijenjen, poštovan, da je od koristi, od hajra, da želi sebi i drugima dobro, da ljudi od njega nisu vidjeli nego najbolje slično tome. Došlo je u hadisu Ebu Derda radijallahu ta'ala anhu, koga bileži imam Ebu Davud i bileži ga isto imam Hakim, sa vjerodostanim lancem, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Kullu zembin asa yukfar illa men mate mušriken ev mu'minun yaktulu mu'minen muta'ammiden. Kaže, očekivati da će Allah sve grijehe oprostiti, osim onome ko umre kao mušrika, poklonik, ili, kaže, vjernik koji ubije vjernika namjerno. Od toga nema, znači, to zaboravi. Uradio je, znači, stvar koja je puno veća od toga da bude oproštena. I došlo je u drugom hadisu kod imama Ibn Mađe sa dobrim lancem prenosilaca od Elbera Ibn Aziva da je poslanik sa osnovim rekao lezevalu dunja ehvanu ala Allah min katil mu'mini mutahvida. Kaže, uništenje cijelog dunjaluka je kod Allaha manji grijeh od ubijstva vjernika namjerno. Znači, da ideš od džamije do džamije, miniraš sve to. I ideš od kuće do kuće, ostanu muslimani, nemaju nigdje ništa, nemaju krova nad glavom niko. I Kaabu srušiš, cijeli dunjaluk uništiš, to je manji grijeh kod Allaha nego da se ubio vjernika namjerno. Jer ovaj dunjaluk sam i sve džamije što imaju stvorene od vjernika, to su Allahove kuće. Zbog vjernika su napravljene da dolaze u njih. U protivnom, kad bi neko napravio džamiju na vrh planine gdje nikoga nema, kažu učenjaci, to je ludak kome treba spriječiti da raspolaže svojim imetkom. Blokira, znate kako blokira država nekome pare. Tako se ome blokiraju pare i da mu se samo 5 maraka dnevno da ima za sendvič i to ti je treba. Ti si napravio džamiju negdje gdje ne može niko koristiti. Džamija radi vjernika. Pa je vjernik osnova. I džamija se može srušiti. i namjesto nje napraviti drugo ili bolje, tako, nije problem. Ali vjernika ne možeš ubiti da kažeš, pa doće bolji. Od najtežih grijeha, znači kod uzvišenog Allaha jeste, kao kaže uzvišeni Allah, jeli, minadžli zalike ketebna ala beni Israile, ennehu men katele nefsen bigajdi nefsine u pesadin fil orditeke, ennema katele nase džemija. Kao da je cijeli dunjaluk čovjek pobio. Jer ko je spreman da ubije jednog čovjeka, spreman je da ubije 100. Pa kao da je sve, kao da je sve ljude jeli, pobio. Čak je rekao Poslanik sallallahu alejhi we sellem u hadisu Abdullaha ibn Amra radijallahu anhuma kod Buhari u Sahihu. Kaže, men katele nefsen muaheden lem jerih raihat al dženne. Kaže, ko ubije štićenika u muslimanskoj državi, kršćanina ili jevreja, ubije ga, kaže, neće osjetiti miris dženneta. A miris dženneta se osjeti na udaljenosti od 40 godina. I zato kada je Usama radijallahu ta'ala ubio onoga čovjeka koji je izgovorio šehadet, poslanik mu ponavljao, kaže, zar si ga ubio, kaže, nakon što je rekao la ilaha illallah, kaže, Allah poslije što je on kazao da se spasi, ama kaže, ne pitam te to. Kako si ga ubio nakon, a postoji velika mogućnost da je htio šta da se spasi, jer je mogućnost mala da u tom momentu kada vidi sablju iznad glave, da mu Allah otvori srce u momentu za islam i prihvata islam, postoji mogućnost, nije isključeno. E zbog tog što nije isključeno, nisi ga, kaže, smio ubiti. Šta onda kad znaš čovjeka tako da ne zna nego džamiju, nego hajdi dobro sebe i svoju porodicu, svoje društvo i koliko si mu hajda spriječio koga je mogao uraditi. Pa je jadno i žalosno da ljudi prodaju svoj ahiret za neznatna dunjalučka dobra. To samo ukazuje, znači, na blijedost vjere kod ljudi. Razlozi za to sigurno veliki. Postoje brojni razlozi, ali osnovni razlog za to je zato što ne postoje adekvatna kazna. Malo je oni koji bi kazali, ja sam spreman da ga ubijem, nek odmah budem ubijen. Tih je malo. On može pričati jezikom ovako u društvu, kad sjedi, kad se kahva pije, pokazati svoju hrabrost, ili tako. Spreman sam. Zato kaže, ja sam spreman da ga odložim. Pa jesi spreman da ga odložiš, jer ćeš tamo jesti bolju hranu nego što imaš kod sebe, ali tako, iziđeš na bildan sam iz zatvora, ali tako, gajete tamo, pazete, iziđeš napolje i nakon toga nastaviš biti bandit kao što si bio. Oslužiš 2/3, jel tako, jednu ti dobiješ pomilovanja zato što si bio dobar tamo negdje. I još ako nađeš dobrog advokata, riječi tog da te može izvući, povuci malo s ove strane, malo s ove strane, navučeti, jel tako? S par godina ćeš proći, opet ideš nakon toga sutradan, kaže, ja sam spreman da ga odležim. Jesi li ti spreman da svoju glavu daš za njegovu? Malo bi takvi bili. Međutim, kada nema adekvatne kazne, onda ima razbojništvo i bandovanje po zemlji i, jel tako, to je vid stimulansa, znači, ljudima da mogu raditi, jel tako, zlo. Dobro, nismo govorili o čemu zadnji put. Molim? Aha. Znači, govorili smo o ajetima i završili smo sa ajetom Evokullema ahedu ahden nebezehu ferikum minhum. I za svaki put kada oni neku obavezu preuzmu, neki od njih je odbace. Potom da im je došao poslanik potvrđujući da je istina ono što je tako bilo pri njima, ali su mnogi oni kojima knjiga data za leđa bacila Allahovu knjigu. Ovdje se kaže, zar svaki put kada im poslanik dođe, oni odbace ahd, obavezu, ugovor koju su preuzeli. Odbaciti ugovor koji je čovjek preuzeo, to je svojstvo munafika. Kako došlo od iskod Buhari kod muslima, ali tako, svojstva munafika su troje. Iza haddese kedeb, kad priča laže. O iza wa'ada akhlef, kad obeća ne ispuni, tu mene hane, a kada mu se povjeri, pronevjeri. I u jednoj predaji se kaže ojda hasame feđer, a kad se raspravlja, prelazi granice, vrijeđa. Znači, ne pazi na ono što govori. Pa je ovdje ajet i hadis savršeno se uklopili. Znači, ne ispunjavaju, prekrše ono što su dale od obaveza i ugovora kada im god koji poslanik dođe. Pa su to, znači, pri sebi uzeli, imali su i svojstva čega? Munafika, munafikluka. Jer nisu ispunjavali, znači, obaveze koje su bili, znači, dužni da ispune. Potom nam uzvišeni Allah azzaođel govori šta su činili nakon toga, nakon što odbace to od poslanika, nakon što je dolazilo i od njegovog poslanika i drugih poslanika koji su dolazili. Kaže nam stvoritelj azzaođel وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانُ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ يُعَلِّمُونَ نَاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنْفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Ovaj ajet koji govori o onome što su činili nakon što su odbacili hak i istinu. Kaže uzvišeni Allah i povode se za onim što su šejtani o Sulejmanovoj vladavini kazivali, a Sulejman nije bio nevjernik, već su nevjernici bili šejtani koji su ljude učili vrađbini. Koji su ljude učili vrađbini i onome što je dato dvojici meleka Harutu i Marutu u Babilonu. Ja čitam prevod ajeta kako je došao kod Korkuta u Tefsir, u prevodu, u redu. Pa ćemo kasnije kroz govor, znači o ovom ajetu, vidjeti po pitanju je li ovaj prevod mogao biti šta korigovan, drugačiji, imali tu i drugi mišljenja, sliš o tome. Pročitat ćemo, znači, prevod kakav jeste. I ono što je dato, znači, dvojice meleka Harutu i Marutu u Babilonu, a njih dvojica nisu nikoga učili dok mu ne bi rekli mi samo iskušavamo, a ti nemoj biti nevjernik. I ljudi su od njih dvojice učili kako će muža o žene rastaviti, a nisu mogli time nikome bez Allahove volje nauditi. Učili su onome što će im štetiti i od čega nikakve koristi neće imati, iako su znali da onaj ko tom vještinom vlada neće nikakve sreće na ovom svijetu imati, a doista je jadno ono za što su se prodali kada bi samo znali. Od tebe umatetlu šejaltinu ala mulki Sulejman. I oni su povodili se, slijedili su, preferirali ono što su šejtani govorili o Sulejmanovoj vladavini. Ovdje nam uzvišeni Allah azzaođel govori o skupini Benu Israila koji su odbili da prihvate Allahovu knjigu, bacili je iza svojih leđa, zapostavili je, pa su se morali okrenuti onda batilu, budući da su ostavili hak i istinu, mora se čovjek okrenuti neminovno batilu. A taj batil je bio jedan od najvećih batila i ništavštine koja može biti, a to je sihr. Pa su, znači, slijedili, pa su bavili se sihrom. Kaže imam Esudi, Ismail Esudi, on je od učenjaka prvog i drugog šijskog stoljeća. On je umro 127. hidžretske godine. Veliki mu fesir ovoga ummeta. Kažu neki da je bio učeniji po pitanju Kur'ana od imama Šabija. Kaže da je kada su vidjeli sledbenici Musaovi, koji su pripisivali se Musao Benu Israil, tako, kada su vidjeli da Kur'an i Tevrat, da se njihovi stavovi, njihovi pogledi poklapaju, da je to jedno te isto, onda su odbacili Allahovu knjigu iza svojih leđa i uzeli knjigu od Asifa. Asifovu knjigu su uzeli, počeli se njome baviti i počeli su iz nje čitati i počeli su iz nje izučavati. sihr Haruta i Maruta. A vidjet ćemo kad budemo došli do toga, ali sad govorimo ovako kako kažu učenjaci. A kad dođe do toga sihr Haruta i Maruta, o tome ćemo posebno pričati, vidjet ćemo je li to sihr Haruta i Maruta, ko su bili Harut i Marut i šta je značenje ovoga ajeta. Jer ovaj ajet je malo, ovako kada se pročita, dobije se jedna, možda na prvi pogled nejasna slika šta se cilja ajetom i možda na prvi pogled čak i neprihvatljiva slika. Pa ćemo, inša Allah teala, u naša dva, eventualno možda tri predavanja, ako uspijemo u dva završiti, ne u trećem, onda ćemo razjasniti, znači u potpunosti šta se ciljalo ovim ajetom, tako da ne bude te nejasnoće. Pa su, kaže Muhammed ibn Ishak, da su sledbenici ili učenjaci od Benu Israila kazali Muhammed misli da je sin Davudov, misle na Sulejmana, bio poslanik. Misle da je bio poslanik. Kažu, a nije bio poslanik, nego se bavio sihrom. Ovo su govorili jedan dio učenjaka, nisu svi. Jedan dio učenjaka je govorio, kaže, on se je bavio sihrom. Pa je uzvišen Allah objavio, znači poslanik to priča, spominje u pričama kuranski, spominje koga? Sulejmana i Davuda, alejhimussalam. Pa su kazali, što spominješ Sulejmana, pa on je bio obični vračar. I on bio poslanik. Pa je onda uzvišen Allah objavio od tebe omatetlu šeatinu ala mulki Sulejman. Od tebe omatetlu šeatinu ala mulki Sulejman. Pa kažu to što je Sulejman ali sam radio, to što je mogao morem ploviti, to što su mu bile pokorne ptice i to što je imao vlast nad šeitanima i slično tome, kažu to je on imao sve putem sihra. To je on došao sve do toga putem sihra. Jer Asif što je pisao, on je bio ćata, pisar Sulejman. Što je pisao, to su džini počeli koristiti. Pa je naredio njemu da to mora sve zakopati pod njegov prijesto gdje on sjedi. Šta god da napiše, zakopao bi i to mora staviti znači pod njegov prijesto. Da to ostane znači tu, da ne mogu do njega doći znači šeitani. Pa kad je nakon toga Sulejman alejselam preselio, uzeli su to šeitani i u svaki od tih redova dodali od sebe malo sihra, malo laži, malo obmane, malo ovoga, malo onoga. Pa su to onda ljudima predočili, kažete, vidite čime je Sulejman vladao ljudima. Vladao je ljudima sihrom. Pa su kazali, glupaci od Benu Israila, kažu, bio je sahir. Pa su ga čak neki protekvirli. Znači, zbog toga, pa je uzvišen Allah objavio od tebe omatetlu šeatin. Kaže se, neki predama da je šeitan došao, to je Ibn Kesir spominje, da je šeitan došao i stao, kaže, idite sa mnom da vam pokažem jednu riznicu, kaže, koja je jako vrijedna. Kaže, kopajte ovdje. Pa su mu kazali, dođi, priđi pored nas da kopamo. A on se pomirio na stranu, kaže, ne, ja sam tu, kaže, ako došao u liku čovjeka, ako ne bude ništa bilo, ubijte me, kaže. Pa su iskopali, znači, ono što je pisao Asif Sulejmanu a.s. I to je došlo u jednoj predaji od Ibn Abasa, došlo je u predaji kod imama Nesaije, u njegovom dijelu Esunenul Kubra. Veliki sunen imama Nesaije je štampan u 11 tomova. Pa iz tog velikog sunena izvadio mali sunen. Iz velikog sunena je izdvojio posebne hadise i onda nazvao to djelo El Mučteba. Pa je u velikom sunenu zabilježio Ibn Abasa sa lancem prenosilaca za koga Ebul Ešbal, Ahmed ibn Muhammed Šakir, kaže da je dobar. Jeste čuo za Ahmeda Šakira? Ahmed Šakir je učenjak današnjice u hadisu. On je umro 377. hidžetske ili 1958. Umro je velikan u hadisu. Šejh Albani spominjao nekim svojim, čitao sam nekim od njegovih dijela, ne znam gdje tačno. Kaže, sreo sam se sa njim u Medini te i te hidžetske godine, pa smo, kaže, raspravljali u jednom hotelu oko nekih pitanja hadiski i tako dalje. Samo što on, jer Šejh Albani je posle njega živio, više od 40 godina. 42 godine živio nakon njega. Kaže za ovo predanje da je dobro, od Ibn Abasa. Da je rekao, znači da je to sve bilo pokopano pod prijestoj, tako, Sulejmanov, pa da su to onda nakon toga, kada su izvadili da se šeitani time poigravali, pa da su nakon toga, kada su to vidjeli ljudi koji su bili u to vrijeme, kaže, vrijeđali su Sulejmana a.s. Pogledajte, kaže, Sulejman se bavio sihrom. Sulejman je vladao ljudima sihrom. Pa je uzvišen je Allah azzađel očistio Sulejmana od takvih potvora. I ovo je hali stanje posebno običnog svijeta. Jer obični svijet sudi emotivno, dođe mu vijest jedna, povjeruju u nju i na osnovu te vijesti koja je neprovjerena donosi se sud o ljudima, pa čak i o najboljim, čak i o poslanicima. Od tebe umatetlu šeltin. I oni su slijedili, davali su prednost. Jer čovjek sve što slijedi, znači daje mu prednost nad ostalim. Slijedi nekoga, daje mu prednost. Znači čvrsto je bio vezan i slijedili, znači ono što su im šetani, znači plasirali. Neki učenjaci kažu ovdje od tebeu ma tetlu šeltin. Kažu ovdje ova čestica ma je negacija. Slijedili su, ovdje kaže slijedili su, a šejtani nisu govorili o Sulejmanovoj vladavini. I naravno ovo razumijevanje je pogrešno. Značenje i povode se za onim i slijede ono i preferiraju ono što su šejtani govorili o Sulejmanovoj šta? Vladavini. Da je Sulejman bio šta? Sihirbaz. Da je bio sihirbaz, da se bavio sihrom, da je tako vladao ljudima. I to se onda dokazalo onim što su znači napisali, ali tako između redova gdje su dodavali, znači tako da je ovo negacija, ovo je odbacio je veliki mufesir Ebu Bekr ibn Arabi, on je šejh imama Kurtubija. Odbacio ovako tvrdu. Šejtin. Šejtani, kad se kaže šejtani, na koga se misli? Misli se prvenstveno džinske. Neki kažu, da tako, mogu biti ovdje i ljudi, ljudski šejtani, mogu biti džinski šejtani. Kako god da bilo, šejtani su, jedni i drugi. To mu je dovoljno, tako. To mu je dovoljno kao pogrda. Oma kefara Sulejman, a Sulejman nije bio nevjernik. Ovdje je uzvišeni Allah očistio Sulejmana od potvore i potvrdio čistotu njega od svega što mu pripisuju. Ali ovdje se kaže uoma kefara Sulejmana. Sulejman nije bio nevjernik. Dobro, je li neko rekao da je bio nevjernik? Nije. Zašto se onda kaže Sulejman? Nije Sulejman bio nevjernik. Zato što su oni pripisujući njemu sihr indirektno mu pripisali šta i kufr. Jer doćemo do toga da vidimo znači pitanje sihra i kufra i veze između toga, ali to je indirektno znači kazano. Tako. Pa je uzvišeni Allah spomenuo znači da je to znači stav glupaka od Benu Israila i da je to netačno. Walakinne šejatine kefaru. Ovo se može učiti, imaju učenjaci koji su ušli po drugom kirajetu. Nisu učili walakinne da ima teštid na nunu, nego su učili sa kestrom na nunu. Walakinni bez teštida. Walakinni. I onda na riječ šejatin ovdje je fetha. Walakinne šejatine, a vamo bilo walakinni šejatinu kefaru. To je jedan drugi krajet, znači koji je isto došao. Kufljani su mnogi tako učili, kao u ajetu suri, u suri Al-Anfal. Felem taktuluhum walakinne Allahe katila. Oma ramejte iz ramejte walakinne Allahe rama. Walakinne sa teštidom Allahe ima na kraju šta? Fetha, kao ovdje. Neki su učili walakinni Allahu rema. To znači samo različita kirajeti pri učenju. Različiti kirajeti znači koji su došli i koji su poznati. Sihr. Sihr je znači da čovjek čini nešto pričinjava mu se da se nešto dešava. Ali ovu riječ pričinjava se, stavite pod navodne znake, jer ona će vam trebati kad dođemo do stava Mu'tezila. Znači, nešto mu se pričinjava da se dešava, u stvari to se ne dešava. Pa, kao čovjek, kao Fata Morgana koja može biti čovjek, tako. Čovjek koji plovi lađom, pričinjava mu se da onako ide, da i obala ide sa njim, da to sve ide naprijed. Pa se sihr pravi čovjeku da mu se čini da se nešto dešava što je suprotno stvarnosti. To je sihr u jednoj njegovoj formi. Neki učenjaci kažu da je to uzeto iz riječi sehartu sabi, opsihrio sam dijete, misli se prevario sam. Prevario sam ga. Kaže uzvišeni Allah, bel nahnu kaumun meshurun. I mi smo ljudi opsihreni, mi smo opsihren narod. Mi smo opsihren narod. Dobro, da li je sihr pričinjavanje ili je stvarnost? Da li je pričinjavanje ili je stvarnost? Sihr djeluje na ljudska srca i na njihove duše i na njihova tijela. Da se može djelovati. I to je šejtanski posao, a mnogi vidovi sihra čovjeka vode direktno u kufriju širk. Ne mogu biti realizirani osim ako je čovjek upao u kufriju širk. Ne mogu se znači drugačije ostvariti jer je to je veliki ustupak koga šejtan daje i on ga ne daje osim za šta? Za najveću protuuslugu. A najveća protuusluga je kod šejtana da čovjek je tako. Ti mu ne možeš plaćati. Njemu tvoje pare ne trebaju. Njemu treba znači da ti učiniš najteži haram. Tako. A to je nešto da se učini od zla i šara koji se može učiniti, a najdražu mu je znači kada čovjek upadne u širk. Allahov poslanik sam rekao je u hadisu, kaže inne minel bejani le sihra. Kaže u istinu u lijepom govoru, u riječitosti ima magija, ima sihr. U lijepom govoru ima šta? Sihr. Ove riječi da u lijepom govoru ima sihr, to je tako kada čovjek priča, nekome govori u batilu najvećem i on taj batil okrene, u istinu okrenete u svoju korist. Uradio zlo, svakoga vidi da uradio zlo i lijepom pričom, riječitošću, on poklopi sve oko sebe i ispadne on na kraju uvijek pobjednik iziđe. To je taj sihr, je li tako, koji je priznači riječitost. Dobro. Ovaj ovdje hadis, kada se kaže da u lijepom izražavanju ima sihra. Je li ovaj hadis došao kao pohvala lijepog izražavanja ili pogleda? Predmeti razilaženja među učenjacima. Hadis se razilaze oko tefsira ovoga hadisa. Poznato kod malikijskih učenjaka je da je ovo pogrda. Da je ovo pogrda. Jer se kaže šta? Da u lijepom riječu ima sihra. A sihr nije pohvala. U lijepom izražavanju ima riječitost, ima, ne znam, stilistika, ima nešto, možda da se, ali da se kaže sihr, kažu to je pogrda. To je pogrda. Znači što ima hadis od poslanika, da je rekao inne abgadakum ilaje jaumel qijameti esrcarun el mutefejhiqun. Najdalji od vas na sudnjem danu od mene će biti oni koji su sarsaruni i mutefehikun, to je isto otprilike, znači to su ljudi koji puno pričaju. On priča, on to uljepšava, ukrašava. Pa kažu, ti će biti nagrada od poslanika i oni su šta? I onda je to došlo kao pogrda. Ima od Ajše se radijallahu anha prenosi hadis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je upitan o pjesništvu. Pa je rekao huwa kalamun hasanuhu hasanun wa kabihuhu kabih. Kada je upitan o pjesništvu kaže to su riječi. Lijepe riječi su lijepe, a ružne su ružne. Znači, lijepa poezija je lijepa, a ružna je šta? A ružna je ružna. I ovaj hadis, veliki učenjaci su ga ocijenili slabim, međutim imam Neovi, u svom djelu Leskjar kaže da ima više puteva, pa ga je pojačao i tako je uradio imam Iraki i drugi. Iako je, Allahu alem, da ima slabost u svome lancu, ovaj hadis. Uglavnom, ovo bi bilo u značenju kao kada kažemo šta? Zaista je u lijepom izražavanju sihr. U lijepom izražavanju koje neće predstaviti batil hakom, a hak batilom. Jel u redu? Pa jedan dio učenjaka, kažemo malikijski najviše, zato što imam Malik stavio ovaj hadis u poglavlje šta je pogrdno od riječi. Šta je pogrdno od riječi naslovio je poglavlje, pa je stavio šta? Ovaj hadis po to poglavlje. Pa su onda malikijski učenjaci uzeli od svoga imama sljedeći da je to šta? Da je hadis došao kao pogrdan. Međutim, većina islamskih učenjaka, džumhur, kaže da je ovaj hadis došao kao pohvala. Kao pohvala lijepog šta? Izražavanja i lijepog govora. Kaže imam Ibn Abdel Bar, kaže to je stav većine islamskih učenjaka. A kaže Ibn Battal, a oni su jedan i drugi malikije, kaže kako može doći, kaže kao pogled ovaj hadisa, uzvišeni Allah kaže halakal insan allemehul bejan. El bejan je svom inne min el bejani ve sihra. Sihr je u bejanu, lijepom izražavanju. A kaže uzvišeni Allah, kaže stvorio je čovjeka, poučio ga je šta? Lijepom govoru, izražavanju. Pa kaže ne može, kako može biti? Pa nisu prihvatili nužno mišljenje imama Malika. Potom je rekao Ibn Abdel Bar, odnosno imam Ibn Battal, u svome komentaru na Buhari i Sahih, kaže, nije, kaže, lijepo izražavanje pohvaljeno uvijek, niti je pogrđeno uvijek. Nekakvu sredinu našao. Jer se kaže, inne minel bejani, ovo min, zaista od lijepog izražavanja ima sihra, od. Pa znači u lijepom izražavanju ima sihra, to je pohvalno, ako je to izražavanje pohvalno i lijepo i ako njime uljepšavaš istinu. Ali ako njime uljepšavaš neistinu, onda je šta? Onda ne ulazi ovo značenje. Kada imam Buharija napisao svoje djelo Tarihul Kebir, veliku svoju povijest, u 9 tomova je štampana, došao je jedan čovjek halif i kaže, halifa, kaže, hoćeš li da ti pokažem sihr, koji nisi nikad vidio u životu? Pa mu je otvorio Buharinu djelo koje je napisao. Njegova velika povijest. Pa je time htio da ga pohvali. Je rekao sihr pogrdno? Ne, htio da pohvali. Pa džumhur uleme kažu da ovaj hadis hvali, naravno, mora se izuzeti iz toga pohvala da bude lijepog izražavanja, da se želi neistina prikazati istinom, to je naravno ne može ući nikako u ovo značenje. Inne minel bejani le sihra. Zaista je u lijepom izražavanju tako sihr. Od sihra ima ono što će čovjeka neminovno odvesti u kufur, u nevjerstvo. I da čini od čovjeka da postane gori od životinje. Čak neki učenjaci kažu, ako čovjek dođe do stepena toga da se može preobraziti u nešto drugo i da može preći kratka rastojanja za brzo vrijeme, što čovjek putuje mjesec, on pređe za treptaj oka za par sati, da čini slično tome, kažu to je nevjerstvo. Iako je ovo problematično nazvati nevjerstvom ovako. Međutim, kažu, to su to su više liče na muđize poslanika. Pa bi zbog toga su i nazvali šta? Nevjerstvom. Zbog toga su i nazvali nevjerstvom. Većina ili ehlu sunnet, cijeli ehlu sunnet ili sedbenici ehlu sunneta vel džemata kažu da je sihr stvarnost i da to nije puko pričinjavanje, da to nije puko pričinjavanje, kako su kazale Mu'tezile. Mu'tezile su kazale da je to šta? Samo pričinjavanje. Nema stvarnosti, nego čovjeku se pričinjava da se nešto dešava i kažu nama je dokaz ajet u kome uzvišeni Allah kaže yuhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. I odjednom mu se pričini da konopi njihovi i štapovi njihovi zbog vračibine da se kreću. Šta? Pričini mu se. Ovdje se kaže yuhayyalu ilayhi. Yuhayyalu pričinjava mu se. Pa kažu, vidite da nema stvarnosti, to nema stvarnosti, to je samo puko pričinjavanje. I našto što kaže uzvišenje Allah, seharu e'june nas, i opsihrili su ljudske oči. A oči su, jel tako, čulo vida, pa ti vidiš nešto što nije u stvarnosti tako. Kažu, vidite da nema sihr, jel tako, da nema svoje stvarnosti. Međutim, naravno, ovo nije ispravno. Ovo tumačenje na ovakav način nije ispravno. Zato što postoje argumenti i dokazi da je sihr više od toga i više od onoga što je spomenuto, znači u ovim ajetima. Jer uzvišeni Allah kaže ovdje u ome ajetu da oni se poučavaju sihru. Ako je to samo pričinjavanje, nema se onda čemu poučavati. Znači to je nauka koja se uči, je li tako? Pa ima znači svoju stvarnost. I kaže uzvišeni Allah, وَجَاءُ بِسِحْرِنَ عَظِيمٍ, i pripremili su veliku vrađbinu. I pripremili su veliku vrađbinu. I kada je opsirio Lebid ibn Asam, poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u Medini, jevrej, koji ga je opsirio, jel tako, kada je našao da je to u bunaru, pa je ostavio, kako jeste, kaže, mene Allah od toga izliječio. Mene Allah od toga izliječio. Ako je to bilo samo pričinjavanje, nema potrebe da te liječi Allah od toga. To je pričinjavanje koje je pričinilo i nakon toga ideš svojim putem. Ne kaže, Allah me od toga izliječio. Pa je, znači, sihr i ono što stvarnost potvrđuje, tako da je sihr puno više od samog pričinjavanja. Jer kad kažeš pričinjavanje, to nema stvarnosti. To nema svoje šta? Stvarnosti. Pa je sihr više je, znači, od toga. I ehlu sunet vel džemata je složan, znači da je sihr, da nije puko, znači pričinjavanje. Dobro. Nije isključeno da čovjek koji je sihirbaz, da ponekad može, da mu se može desiti i da ima nekakve postupke koji liče, koji ljude mogu obmanuti, koje mogu ga predstaviti kao da je on poznavaoc gajba ili da može nešto uraditi što ne mogu ostali ljudi, što su činili poslanici i tako dalje. Iako se te muđize razlikuju od sihra. Ali to što može učiniti, što ne mogu drugi ljudi uraditi, ne znači da ne može niko od ljudi. I to je razlika između koga? Sihra i ono što poslanik uradi, to ne može niko drugi učiniti. A ono što sihrvaz uradi, to može uraditi jedan čovjek ili dvojica ljudi ili jedna skupina i tako dalje. Pa autor spominje ovdje, kaže, može se desiti, kaže da, kaže tako, kaže svoje tijelo stanje, kaže da može proći kroz najmanji rascijep. Vidite danas ove sihrbaze, zaveže ga tamo nekakvu kutiju, nekakvim lancima, baci ga negdje u more i on se izvuče sam. Isti, to su i prije tebe radili. Znalo ono što i ti znaš. Pa se izvuče, znači, iz te kutije ili kaže da može hodati po tankom nekakvom užetu. Uže nekako tanko preko između, ne znam, nekakav kanjon, dvije planine, on će preći preko toga. Sve što mogu, što su radili, što su danas radili, to su radili, znači, i to su radili prije toga. Da lete po vazduhu, da ima i, kaže, uzjaše psa i pas ga odnese kao konj, kao konja da jaše. Pa su sve to, znači, činili. Kaže, Sufjan prenosi od Amara ez-Zehebija, kaže da je jedan sihirbaz bio kod Valida ibn Ukbe, pa bi, kaže, hodao tako po tankom užetu i, kaže, ulazio bi kroz usta magarca, uđe i iziđe njegovu stražnicu. Možda misli kakav je to mahir, sihr. Maherni, kažemo tako. I pa ga je Džundub ibn Abdullah al-Beđeli ubio. Navodi se čak u jednom hadisu da je poslanik, tako i autor spominje hadis, je kao hadis nije poznat. Da je rekao, kaže, Džundub će udariti, kaže, jedan put sa sabljom, kaže, tako će razvojiti između istine i neistine. Naravno, ovo je tako ubijstvo i kažnjavanje sihrbaza, to ima pravo samo vlast. Tako, nema niko pravo. Pratiš komšiju, 15 dana ga pratiš, kom ulazi, kom izlazi, šta nosi u rukama, nakon toga napravio zapis i onda ti kažeš, tamo, došlo je vrijeme. I tvoj dan je svanuo i onda ti to završa. To nije tvoje, to je vlast. Ako ima vlast, ima, ako nema, ima sudnji dan. I danas sihirbaz može opisati pola sela da hodaju ko ludi i sjedi na balkonu, pije kahu i da crkne od smijeha. Ne možemo niko ništa. Možemo neko nešto? Ne može. Nema to, ne znam da ima to u zakonu da ti si napravio si. Ljudi ne vjeruju u osnovi u to i nikom ja ništa napravio nisam. Ja nikoga dirnuo nisam. Nisam kim riječ progovorio nisam. Meni je samo trebao njegov donji veš. Intimno rublje mi trebalo. Ništa mi drugo ne treba. Ja ću to odraditi. Zato što se ne tretira opće, je li tako, zločinom. Navodi se Imam Buhari u svojoj povijesti da je Džundub tako ubio, kada ovoga ubio, rekao je, kaže, a vidio je, kaže, jednog sihrbaza koji ljudima glave reže i vraća i ponovo nazad. Glavu mu odreže i ponovo, jer to se nekako izvede, kao ovi što danas rade, ništa tamo ga probada ga negdje, u stvari ne probada on njega, nego to. Pa je Džundub uzeo, pa mu odrezao glavu, kaže, nek vrati svoju, kaže, nazad. Ako je vješt, neka vrati svoju nazad. Muslimani su složeni da čovjek ne može, koji izbavi sihrom, da ne može rascijepiti more, rastaviti more, kao što je Musa a.s. radio. Niti da može baciti štap i da se pretvori u zmiju. Niti da može uraditi nešto drugo što su radili, znači poslanici, da oživi mrtvog. Nije on tamo onoga kada probada kroz onu kutiju, ništa on nije. On ništa nije uradio. Ja skoro s jednim momkom pričao koji s time bavi. Bavi se s tim. Kada ovdje šta radiš? Pa kaže ništa. Tako, ti imaš i kutiju. U toj kutiji koga probada nikoga nema. Probode ga sa kopljima, sa 300 strana. Ne može unutra ostati. Znači, ni jaje ne može biti da ga ne razbije. I nakon toga sve se to povadi. On iziđe iz kutije. U stvari nije on u kutiji. On je dole negdje sakriven. Nema veze. Kaže, ali to je, kaže, naša sposobnost, kaže, da mi ljude prevarimo. Naša sposobnost da mi ljude šta? Prevarimo. Pa smo ga odrećali od toga, jel, da se ne bavi tim radnjama, pošto je to je sve, nije tu samo sihr, to je prevara, to je opet jedna druga vrsta. To je, znači, prevara, to su obmane kojima se bavi. Kaže Ebu Bekr ibn Arabi, ne može po konsensusu učenjaka on rascijepiti more. Jer to je poglavlje muđiza. Niti može da se šta, kaže, da nije, kaže, konsensusa, ja bi, kaže, rekao da može. Ali budući da postoji jednoglasan stav islamskih učenjaka, kaže, reći ćemo da ne može. Jer tamo gdje se ulema složila definitivno, ne može to biti šta? Nego istina. Pa znači nisu, uvijek čovjek može znači napraviti razliku između koga? Između siherbaza i između, znači, između poslanika. I to je vidno, jer je muđiza uvijek jača. Muđiza Musa alejhi selam nadjačala je sihr koga? Siherbaza koji su tako bacili svoje užadi, svoje kanape, pa je to sve zmija progutala. Pa je razlika znači između jednog i drugog i razlika u tome što sihirbaz ne zagovara poslanstvo. Sihirbaz ne kaže da je poslanik, nego se bavi znači sihrom. A poslanik zna se čemu poziva, ima uz to poslanicu prije njega koja je bila ili ako je poslanik da ima svoju poslanicu i slično tome, a to sihirbaz isto ne radi, niti izaziva ljude, znači niti ih poziva, niti izaziva da ljude dođu nečim, nego sihirbaz to radi, znači radi svoje nekakve ili koriste. Dobro. Imamo ovdje propis sihirbaza. I o tome ćemo nešto u narednom pitanju govoriti i onda ćemo doći do značenja i onoga što je objavljeno dvojici meleka. Znači oko tog najnejasnijeg dijela u ovome ajetu. Pa ćemo njega inša Allah pojasniti njegovo značenje. Allah ta'ala nam sallallahu alejhi ve sellem Muhammed wa ala alihi wa sahbihi.